poginuli te slijedi policijski očevid, a ja evo ovim putem i u ime svih operativnih snaga, svih koji su sudjelovali u ovoj aktivnostima, izražavam sućut obiteljima i prijateljima poginulih. Znači, od dojave Hrvatske kontrole leta, koje je jučer negdje u 11.40 obavijestila operativni centar civilne zaštite u nestalom zrakoplovu sjeverno od Rakovice na visini od 2300 stopa, te nakon brze reakcije podizanja operativnih snaga u kojima, evo, rekao sam, je sudjelovalo oko 400 pripadnika. Snage su bile podijeljene u 38 timova po 10 osoba, znači miješano, bilo je tu i pripadnika Hrvatske gorske službe spašavanja, pripadnika ravnateljstva civilne zaštite državne intervencijske. Teška nije bila lagana jer je područje na kojem se traganje radilo je zahtjevno, brdovito, šumovito, možemo reći nepristupačno i zaista bez dronova kojih je, evo, ovdje bilo i 10 iz HGSS-a, znači 10 timova sa dronovima i 3. Ide posao policije, policija je osigurala, kako sam rekao, i područje, nakon toga ide krim istraga, isto tako je obaviješten i glavni inspektor zrakoplovni inspektor koji je u dolasku, koji će isto tako preuzeti ovaj svoj dio istrage i to je sad procedura koja teče, koja sigurno neće biti niti završena danas, nego će ona trajati. Kose, znači nekoliko par sto metara ispod južnog Bročanske kose. Vozni kamp u zrakoplovcu putio? Koliko ja znam, nema. Informaciju imam od kontrole leta, da je pilot zvao pulsku kontrolu leta i da je najavio da ima problema, znači ne ide. Mijenili u odnosu, odnosno malo vidite, sami digla se malo na oblaka, mogli smo dronove koje smo koristili jučer gotovo cijeli dan i noćas do 3.30, mogli smo ih ponovno upogoniti, evo svi su bili na terenu i to jest područje gdje su nama i ljudi već bili. U tom trenu kada je iz drona kad su uočeni ostaci, ljudi su se nalazili u tim segmentima. Znači, ove ekipe koje je gospodin Trut spomenuo, te ekipe su bile na terenu i onda su one potrebne. Tako da, izmjena vremenskih uvjeta, malo podizanje na oblake nam je definitivno omogućilo kvalitetnije korištenje tih resursa koje